ima li netko protiv, ima li netko suzdržan, znači uz jedan glas protiv smo imenovali novu vladu. Ja vas evo čestitam ovom prilikom i novom predsjedniku vlade. Prisežem da ću poverenu dužnost u vladi Županije Zapadno Hercegovačke obavljati savjesno, odgovorno i časno, pridržavajući se Ustava, zakona i pravnog poretka. Čestitam vam još jednom.